nastavljamo dalje, a idemo odmah u Šibenik. Luce, što radiš kad ništa ne radiš? Draga moja, znaš ti što ja radim kad ništa ne radim? Pomažem dokonima. O, ma šalim se ja, naravno. Evo me ovdje u Šibenskoj Kalelargiji gdje je moj današnji gost, predsjednik HDZ-a grada Šibenika, to gospodin Paško Rakić. Gospodine Paško, dobar dan i dobro mi došli. Dobar dan, hvala na pozivu, pozdrav vama i gledateljima TV Diadore. Gospodine Paško, na koji način djeluje HDZ grada Šibenika i na koji način surađujete i sa mladeži i sa zajednicom žena grada Šibenika? Evo, mogu slobodno reći da je HDZ grada Šibenika jedna jako organizirana i daleko najjača politička organizacija na području grada Šibenika, a to dokazuju i dugogodišnji rezultati ovdje na svim lokalnim izborima. Deveta je godina mandata aktualnog gradonačelnika ispred redova HDZ-a, doktora Željka Burića, s kojim imamo naravno izuzetnu suradnju, kojeg apsolutno podržavamo i dapače i asistiramo mu u funkcioniranju. Prošli smo evo ne tako davno i proces unutar stranačkih izbora, došlo je do kadrovskog osvježenja i pomlađivanja. Dobili smo novu snagu, novi elan i novu energiju. Isto tako smo prisutni u svih 45. gradskih četvrti i mjesnih odbora na području grada Šibenika, tako da mogu slobodno reći da smo jedna kompaktna, čvrsta organizacija. Nadam se, naravno, na meni je kao predsjedniku i novom predsjedništvu, ali cijelom gradskom odboru, da to tako i ostane. Odlično. Evo, vi ste bili također i zamjenik gradonačelnika grada Šibenika. Kako je uopće raditi taj posao? Pa to je jedan atraktivan, izazovan, ali jako ugodan, mogu reći, posao, jer meni, barem osobno, nije težak, dapače, blizak mi je rad na terenu, blizak mi je rad s ljudima. Mala je ovo, relativno mala sredina, svakog pozna. Jednostavno, naša vrata su stvarno svima širom bila otvorena i dan danas smo naravno jako dostupni. Komuniciramo sa svim sferama društva i svih onih udruga civilnog društva i svih naših sugrađana. Redovito obilazimo teren, slušamo primjedbe naših građana, osjećamo i bilo naših građana, tako da mislim da jako, jako dobro funkcioniramo i kao politička organizacija i kao izvršna vlast. S kojim problemima se građani našeg grada Šibenika najviše suočavaju i na koji način dolaze kod vas pokušavajući na neki način riješiti sve te probleme? Pa naravno da naši građani kao i u cijeloj Hrvatskoj imaju razno razne probleme. Ja sam prvenstveno bio i kao zamjenik gradonačelnika i danas kao djelatnik unutar sustava gradske uprave zadužen za društvene djelatnosti i naravno da kod mene dolazu prvenstveno udruge civilnog društva i sportske i braniteljske i osobe treće životne dobi. Tako da jednostavno nismo nekako opterećeni ni nekakvim onim formalnim protokolima, nego jednostavno grad Šibenik je otvoren i dostupan i ja osobno za sve te udruge. Redovito smo ili unutar gradske uprave u Krešimirovu domu na susretima, sastancima i rješavanjima problema ili smo na samom terenu. Tako da jednostavno mogu slobodno reći da nemamo radno vrijeme, nego da radimo svaki dan cijeli dan. Odlično, gospodine Paško, hvala vam lijepa na razgovoru. Eto, dragi moji gledatelji, naš Paško Rakić je uvijek među svojim ljudima upravo ovdje u gradu, a nas dvoje se vraćamo sada kod Katine i Silvije u studio. Tako je, Luce, ali sama sam u studiju, to jest bez Katine sam, ali nisam sama. U društvu sam, sad moram čitati, tri titule, ipak previše za moj mozak za zapamtiti, predsjednika vatrogasne zajednice Zadarske županije, potpredsjednika Hrvatske vatrogasne zajednice i zapovjednika javne vatrogasne postrojbe Zadar. Poštovani Željko Šoša, dobro vam jutro.